Zamislite sada mješavinu nogometa, ragbija, američkog nogometa i keltskog nogometa. Dakle, igra se rukama i nogama. Australski je to nogomet koji je prije par godina došao u Hrvatsku, a naši dečki postižu zavidne uspjehe. Zagreb Hawks ili Croatian Knightsi, kako se zovu kada brane boje reprezentacije, prvi su klub australskog nogometa u Hrvatskoj. Osnovani su 2005. godine, a danas broje 30 članova. Znači, on je sličan s ragbijem, znači samo što se tiče kontakta, totalno je drugčiji od ragbija, zato što je teren puno veći. Teren je znači od 140 do 185 metara, elipsa je teren širok je otprilike 120 metara i 18 igrača igra i dosta je dinamični. Nema puno kontakta nekog ogromnoga. Što se tiče lopti, da se lopta, znači lopta uvijek ide u ragbiju nazad, ovdje lopta može ići i naprijed, može ići i nazad, i dodaje se nogom i daje se gol nogom. Znači, nema prolaska kroz liniju osvajanja polja, nego dosta se nogom daje. Znači, dosta atraktivniji sport puno nego što se tiče ragbija. Teren je velik otprilike kao nogometni. Australski nogomet je puno dinamičniji od ragbija ili američkog nogometa, tako da je za ovaj sport potrebna dobra fizička sprema. Pa zahtjevan je zapravo, fizički ovisi koliko ozbiljno to uzmete u životu. Recimo, ja se pripremao, imali smo 4 treninga tjedno, po 2 sata, tada smo se jako dobro pripremili za, recimo, prvenstvo, pa smo zato i postigli tako dobre rezultate. A fizičke predispozicije, pa isto, uz malo treninga svako može doći u formu dovoljno da igra s nama. Po novoj razini gdje to još nije toliko profesionalno zapravo, ne. Mnogi će pomisliti da će mješavina ragbija i običnog nogometa biti iznimno grub sport. Dečki tvrde suprotno. A može biti opasan koji svaki sport, recimo. Prijatelj neki dan na malom nogometu ozlijedio ligament. To zapravo, ovo nije ništa više, osim što vas neko može možda malo više gurnut, pa jedno ako u smislu da padnete na pod možda više nego u osnovnim sportima, ali inače nije ništa posebno. Iako se za novac nalaze na sve moguće načine, naši se dečki dobro drže. Do sada nižu gotovo samo uspjehe. Kao Croatian Knightsi, znači, uspjehe postigli smo, znači, najveći uspjeh je prije, u 9. mjesecu, znači prije 4-5 mjeseci, smo bili drugi na Europskom prvenstvu, znači, ovo je ta medalja, znači, koju smo osvojili. Igrali smo u finalu sa engleskom reprezentacijom, kod koje smo izgubili, do tada smo pobijedili i Njemce i Škote, znači, za koje nismo ni mislili, ni očekivali da ćemo tako nešto uspjeti. Osvojili smo CFL ligu 2 puta, to je, znači, igramo ligu sa Austrijancima i Česima zajedno. To su 3 kupa tijekom godine u Pragu, znači, i u Austriji isto igramo taj kup i u Zagrebu. I to smo, znači, 2 puta zaredom osvojili. Kad pogledam vrlo malo utakmica smo izgubili. S iznimno malo novčanih sredstava nižu velike uspjehe. U inozemstvu svi protivnici znaju za njih. Dečki su dobili priliku da organiziraju kod nas europsko prvenstvo, ali grad Zagreb im još nije dodijelio teren na kojem bi ga mogli organizirati. Mole za razumijevanje grada i pozivaju sve zainteresirane za treniranje australskog nogometa da se jave na internetsku adresu zagrebhawks.freeforums.org.